Nakon što je Evropska komisija potvrdila da je Hrvatska ispunila kriterije konvergencije i da od 1.1.2023. godine može ući u eurozonu, ostaje još jedan formalni korak kako bi se to i dogodilo, a to je odluka na Vijeću ministara financija 12.7. u Briselu. Ako i oni izglasaju tu odluku, tada će se u Hrvatskoj od 5.9. na svim trgovačkim mjestima i uslužnim mjestima isticati cijene u kunama i u eurima. Na taj način će se do 1.1. omogućiti potrošačima da se prilagode na novu valutu, ali i da prate na koji način trgovci mijenjaju svoje cijene. Prethodno se u drugim zemljama koje su uvodile euro događalo da su trgovci zaokruživali cijene na veći iznos i na taj način se pokušava prevenirati nepoštena trgovačka praksa. Od 1.1.2023. prvih 14 dana koristit će se i kune i euri, a nakon toga isključivo euri. Hrvatski građani koji imaju gotovinu u kunama moći će zamijeniti ih u eure do kraja godine svih 12 mjeseci bez ikakve naknade, ali do iznosa od 14.000 eura. Iznosi iznad 14.000 eura prolazit će posebnu kontrolu, morat će se dokazivati porijeklo tog novca, a kao što kaže guverner Boris Vujčić, u Hrvatskoj u ovom trenutku u gotovini hrvatski građani imaju i čuvaju kod kuće 4,8 milijardi eura.